Uvaženi posjetioci, dragi roditelji, učenici i poštovaoci naše umjetnosti, dobroveče. Dobrodošli na naš dan škole, na dan kada sumiramo rezultate koje smo ove godine ostvarili. Iz punog srca mogu reći da je ovo bila jedna od najboljih godina kada smo kako na državnom, tako i na međunarodnom takmičenju osvajali mnogobrojne nagrade.